svima prije svega. Što se tiče utakmice, evo iz dana u dan ponavljam iste stvari, dajem iste odgovore. U situaciji smo, kada možemo jednom, po meni još uvijek najvažnijeg konkurenta za to nekako drugo mjesto, da eliminišemo iz igre. Znači, s jednim bodom Rumunija bi imala male šanse da bude među prve dvije ekipe, a mi bi sebe otvorili put. Prema tome došli smo ovdje s ciljem da ne izgubimo utakmicu, a s obzirom da nemamo ekipu koja može da se brani, igrat ćemo otvorno, iako je moguće i da pobijedimo.